Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. Prvog dana u tjednu, rano ujutro, dođoše žene na grob s miomirisima što i pripraviše. Kamen nađoše od kotrljan od groba, uđoše, ali ne nađoše tijela Gospodina Isusa. I dok su stajale zbunjene nad tim, gle dva čovjeka u blistovoj odjeći stadoše do njih. Zastrašene obore lica k zemlji, a on će im: što tražite živoga među mrtvima? Nije ovdje, nego uskrsnu. Sjetite se kako vam je govorio dok je još bio u Galileji. Treba da sin čovječji bude predan u ruke grešnika i raspet i trećeg dana da ustane. I sjetiše se one riječi njegovih, vratiše se s groba te javiše to sve 11 i svim ostalima. A to bijahu Marija Magdalena, Ivana i Marija Jakobljeva. I ostale zajedno s njima govorahu to apostolima, ali njima se te riječi pričinješe kao tlapnja, te im ne povjerovaše. A Petar usta i potrča na grob. Sagnuši se, opazi samo povoje i vrati se kući, čudeći se tome što se zbilo. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Draga braćo i sestre, toliko toga u svom životu planiramo, toliko toga svom životu očekujemo i koliko god bili sigurni, uvijek nas nešto iznenadi. Nekad nas iznenadi na oduševljenje, a nekad nas tako razočara, praktično nas uništi. Kada nas oduševi, možda se netko od nas sjeti reći Bogu hvala, možda netko u znak zahvale učini neki znak spomena, čemu svjedoče sigurno i u našoj župi mnoge kapelice koje su nastale, vjerujem, kao znak zahvale ili, s druge strane, znak zavjeta. No, puno češće kada smo razočarani ili kada smo zbijeni u kut zbog mnogih poteškoća, tada upućujemo molečljivi pogled Bogu, tražeći rješenje ili utjehu. Hoćemo li svaki put dobiti to što tražimo? Ili da li će ono što nam Bog pruža kao odgovor na našu molitvu biti dovoljno da nas utješi? Ili ćemo možda vječno tragati za nečim što nemamo, pokušavati vidjeti što je nepoznato i ostati nigdje? Ovakvo stanje, brate i sestre, nije stanje nekoga koga bi mogli nazvati nevjernikom, koji nema Boga kome bi se molio. Ovakvo stanje često zna biti stanje ljudi koji se zovu vjernicima. Ovakvo stanje može biti tvoje i moje. Mi koji se Bogom hvalimo na različite načine, pokazujemo svoju pripadnost Bogu, da li krsnim listom ili nekim drugim obilježjem, vanjskim ili unutarnjim, da li krunicom u ruci ili križem oko vrata, ali s kolikom vjerom u srcu i u duši koračamo ovom zemljom. Susrećemo izazove ugodne i neugodne,
Sve su to situacije koje nas poprilično zbunjuju i iskaču iz onoga što bi očekivali da bude. Želimo red, želimo mir, želimo utjehu, želimo toliko stvari. Želimo i tragamo za načinom kako to ostvariti. Netko će nam šapnuti neku određenu molitvu, netko će nas potaknuti na određeni zavjet, netko će nas uputiti u određenom smjeru, određenom svećeniku. Tragat ćemo za mogućnostima Božje blizine. No moramo znati da i oni koji su Bogu bili najbliži, i oni su imali svoje osamljenosti, svoje praznine, svoje neugodne situacije. Pogledajmo primjer ovih žena koje su neprimjetno izdaleka pratile Isusa u mnogim njegovim usponima i padovima. Sigurno su bile svjedokinje mnogih Isusovih ozdravljenja. Sigurno su se divile mnogim njegovim lijepim riječima, poticajnima. Sigurno su se prepoznavale u stvarima u kojima se treba popravljati. Možda su pronašli način po kojem bi najljepše bilo sve ostaviti i Krista slijediti. No Krist, njega je teško slijediti, jer Krist nije po volji čovjeka, mene i tebe, nego po volji Boga. Volja Boga, koliko god nekad bila teška, volja je koja je nama najpotrebnija. I te žene promatraju, osluškuju i stvaraju određene planove. Za razliku od Isusovih učenika koji su se često zamišljali kao dobitnici, kao oni koji će zauzimati počasna mjesta, pa su sukladno tome počeli bježati kada se sve počelo rušiti. Žene koje su Isusa slijedile, očito su imali jednu sasvim drugačiju dimenziju promatranja svoga učitelja. Njima nije bilo do časti, njima nije bilo do položaja, njima nije čak niti bilo do milosti. One su u Isusovoj blizini pronalazile utjehu. I ta utjeha ih je držala da u najtežim trenucima nisu otišli od Gospodina. Žene su bile pod križem. Žene su planirale kako, nakon što prođe priprava, kako otkotrljati kamen i do kraja pomazati Isusovo tijelo miomirisima, jer neki nisu imali dovoljno vremena, pa su to učinili na brzinu. One su htjele utažiti tu svoju utjehu do kraja, iskazivajući poštovanje svom Gospodinu. Jedna od njih bila je Marija Magdalena, kojoj je jako lijepo ostalo u sjećanju trenutak kada je Isus u njezinoj blizini prekorio Judu, koji kad mu je Marija Magdalena pomazala noge, a on to brže bolje osudio govoreći da bi se taj miomiris mogao prodati i tobože podijeliti siromasima, on ga prekorava i kaže: ne, neka se učini, a ti, Marijo, učini mi to i kad bude za mog ukopa. U tom primjeru, brate i sestro, žene, trebamo se primijetiti i mi, vjernici, ili barem tako se zovemo. Pogled u prazan grob uvijek izaziva mnoge nedoumice. Prazan grob može izazvati suprotne reakcije. Netko će reći da je prazan grob znak uskrsnuća. Netko drugi će reći da je prazan grob znak podvale, da je tijelo Isusovo sklonjeno, a razglašena laž o njegovom uskrsnuću. Upravo ta podjela između jednog i drugog smjera često je prisutna u životu vjernika, koji se, pouzdavajući u Boga, na svoj način
radije služe i nekom podvalom kako bi ostali blizu Bogu, zadržavajući svoj status, zadržavajući svoje časno mjesto. Za razliku od takvih, pravi istinski vjernik je onaj koji će pred praznim grobom kleknuti i s vjerom u Krista uskrsloga posvjedočiti: moj Bog nije Bog mrtvih, nego Bog živih. Moj Bog je živ, moj Krist je živ. Pitam se, brate i sestro, koji je smisao ovog Uskrsa? Pitam se, koji je smisao našeg slavljenja Uskrsa? Je li to vanjština? Je li to navika? Ili je to vjersko iskustvo? Ovaj će Uskrs proći. Za manje od godinu dana će doći novi Uskrs, novi spomen. Živimo li mi samo u ponavljanju identičnih stvari ili iz svake stvari crpimo vrijednost Kristove žrtve koja se u svakom mislom slavlju obnavlja? Nama na spasenje, nama na nadu. Pitam se, koji je smisao ovog Uskrsa? Je li smisao da ispunim nešto što mi je naređeno, nešto što sam navikao, nešto na što ću se pronalaziti, ili je smisao ovog Uskrsa da hranim svoju vjeru svakodnevnice? To je pitanje pred kojim svatko od nas treba stati i promisliti, istinski se upitati. Mi držimo u ruci svijeću koja nam možda i ne izgleda tako lijepa kao svijeća našeg krštenja ili krštenja našeg djeteta. No, simbol može biti znak razdvajanja, a simbol može biti znak pridruživanja. Kao što mnogi simboli u životu kršćanina mogu biti za njegovu osobnu izgradnju ili samo za vanjski izražaj. Je li smisao ovog Uskrsa bogata trpeza i naviknute čestitke u određenim trenucima? Ili je smisao ovog Uskrsa da živim kao vjernik u sve dane svojega života? Ove žene došle su posvjedočiti 11-orici, onima koje je Isus izabrao da budu predvodnici, a oni nisu povjerovali. Zašto? Je li to znak njihove slabosti? Ne, brate i sestre. To je prvenstveno znak njihove nezrelosti, u kojem neke stvari moraju biti po nekoj navici. Neke stvari moraju biti po nekom nahođenju. Tako često među takvim stvarima pronalazimo i svoje misli, svoje riječi, svoja djela, svoja lutanja. Pitam se, brate i sestro, kako bi bilo tko od nas ovdje prisutni reagirao kad bi susreo te žene koje bi nam javile radosnu vijest Kristovog uskrsnuća? Da li bi povjerovali ili bi ostali pri nekoj svojoj zamisli? Jer možemo govoriti o Kristovom uskrsnuću u obliku lijepe priče ili već naviknutog sadržaja za kojeg, moram primijetiti, tako često djeca sve manje i manje znaju u odnosu nego što smo mi kao djeca znali. Ali Uskrs nije priča. Uskrs nije lijepa priča. Uskrs je stvarnost koja nam daje hrabrost i utjehu u mnogim našim bolima i poteškoćama. Ako naviknemo živjeti život kao naviku po kojem stvari moraju biti onako kako mi očekujemo, što ćemo onda s bolesti? Što ćemo onda s nedaćama? Što ćemo onda sa smrti? Bilo čijom smrti, u bilo kojoj dobi. Pri tome ne mislim na smrt nekih koje bolno odjekuju,
nego smrt svakog čovjeka koji uvijek za sobom ostavlja trag boli. Što ćemo sa smrću ako vjera u Krista uskrsloga ostaje samo lijepa priča? Tada zbilja vrludamo i pomalo se gubimo, brate i sestre. Kristovo uskrsnuće je stvarnost. Kristovo uskrsnuće je realnost. Kristovo uskrsnuće je mogućnost po kojoj odgajamo djecu, živimo, jesmo. Kako ćemo pokazati Kristovo uskrsnuće? U obliku navike, u obliku običaja, u obliku nekih stvari koje se držimo kao pijan plota, ili u obliku žive vjere. Jer Krist je svojom smrću i uskrsnućem razbio sve navike i sve običaje svog naroda. On je otvorio vrata raja u koje ulaze vjernici. A oni koji se vole praviti vjernicima, kad se podvuče crta života, ostaju sa strane. Ovo nije prijetnja, ovo nije upozorenje, ovo je realnost. Kao što smo na početku ovog glazbenog bdjenja mogli primijetiti i čuti, ova uskrsna svijeća koju smo upalili večeras i koju ćemo paliti sljedećih 50 dana svaki dan na svetoj misi, ta uskrsna svijeća palit će se još u nekim trenucima našeg života. U trenucima kada krstimo djecu, to je radost. U trenucima kada pričešćujemo djecu, to je također radost. U trenucima kada krizmajemo mlade, to je isto radost. Ali i u trenucima kad pokapamo mrtve, to bi za kršćanina trebala biti radost, jer ispraćen pokojnik koji je izmiren sa ovim svijetom i Bogom, taj ide Bogu zagrljaj. Tada suze postaju suvišne, jer vjera stvara utjehu, brate i sestre. Zato te pozivam u sabranosti svog duha, ako želiš, pronaži uskrslog Krista. Neka ti uskrsli Krist bude snaga. Neka ti uskrsli Krist bude utjeha. Neka ti uskrsli Krist bude nada. Ne samo sada kada slaviš, nego i onda kad budeš tugovao. Jer jedino Bog, bolje reći, jedino vjera u Boga ostaje kao prava utjeha.